Što se tiče samih optužbi koje se stavljaju, dakle, bivšem ministru, ja ću reći ono što stalno kažem, ako se to pokaže točnim, jer kao i ministar pravosuđa, ali isto kao netko tko je i dalje odvjetnik u duši, bez obzira što se u mirovanju poštujem temeljno načelo, a to je načelo presumpcije nevinosti. Dakle, ako se ovo što se stavlja njemu i ostalim akterima na teret točno, onda naravno da ću ponoviti ono što sam rekao, da sam iznenađen, zgrožen i da je najoštrije osuđujem počinjenje tog djela, prvenstveno iz razloga što se radi o osobama koje, odnosno osobi koja je obnašala visoku funkciju, visoku dužnost. Netko tko je bio u resoru koji je izuzetno bitan, a to je ministar zdravstva. I naravno da sam razočaran i naravno da najoštrije osuđujem takav čin i takvo djelo. I mislim da je to dokaz da nema nedodirljivih i da je dokaz da niti funkcija, niti dužnost koju obnašaš te neće spasiti od toga da moraš odgovarati ako si, ponavljam, ako si počinio nešto kao što je to što mu se stavlja na teret. Što se tiče nadležnosti bilo USKOK-a, bilo EPO-a, ja ću ponoviti ono što sam rekao već u nekoliko navrata, po tom pitanju Vlada i resorno ministarstvo daje apsolutnu podršku i DORH-u i USKOK-u u nadležnostima koji su u segmentu njihovog djelovanja. Što se tiče delegiranog europskog tužitelja, odnosno EPO-a, još jedanput za ponoviti, prvo njihova nadležnost odnosi se dakle na zaštitu financijskih interesa Europske unije. Ono što smatram da je ključno ponavljati, ali imam osjećaj nekako da možda javnost još dovoljno ne shvaća, da je EPO, odnosno delegirani europski tužitelj, sastavni integralni dio domaćeg nacionalnog USKOK-a, to su domaći hrvatski tužitelji koji samo rade kao europski delegirani tužitelji. Dakle, nije to neka institucija mimo nacionalnog zakonodavstva, mimo nacionalnih institucija, već je integralni dio USKOK-a, odnosno DORH-a. Prema tome, tu nema nikakve razlike osim nadležnosti. Isto kao što DORH radi jedan posao, USKOK kao specijalizirani zapravo državni odvjetnici rade nešto što je u njihovoj nadležnosti obzirom na težinu kaznenog djela. EPO radi nešto što je u njihovoj nadležnosti, ali sve to dio zapravo jednog tijela kojeg možemo nazvati državno odvjetništvo. Dakle, prema tome tu nema razlike. Što se tiče samog sukoba nadležnosti u Republici Hrvatskoj, koja, inače to moram još jedanput ponoviti, je među prvim zemljama Europske unije unijelo u svoje nacionalno zakonodavstvo delegiranog europskog tužitelja i na taj način jasno pokazala snažnu volju i želju da i europski delegirani tužitelj ima svoje institucije u Republici Hrvatskoj i da poštuje one vrijednosti koje jesu na razini Europske komisije dogovorene. U ovom trenutku sve države članice osim dvije imaju dakle integriran europski, odnosno delegirani sustav europskih tužitelja. Kao i drugih 14 zemalja članica Europske unije, uključujući Hrvatsku, dakle sve skupa 15 država članica Europske unije, sukob nadležnosti kada se radi o sukobu između nacionalnog tužitelja i EPO-a rješava glavni državni odvjetnik. Dakle, to nije specifikum ili nešto što je samo izmišljotina Republike Hrvatske, nego je nešto što djeluje zapravo u velikoj većini zemalja članica Europske unije koje su u konačnici transponirale direktivu, odnosno uredbu o EPO. Ima li bivši ministar Beroš povlašten položaj u zatvoru, on je u samici, recimo Novica Petrač je sa 8 zatvorenika, da to radi tako? Ja ne mogu taj dio komentirati, mogu komentirati samo ono što sam nekoliko navrata rekao kao resorni ministar, suočio sam se s time da u ovom trenutku imamo prekapacitirani zatvorski sustav i zato sam i najavio da ćemo krenuti u kratkom roku u izgradnju 2 modularna zatvora, jedan na području Varaždina, jedan na području Lipovice Popovače i 3 nove kaznionice kako bismo upravo taj pritisak na zatvorski sustav smanjili i svim zatvorenicima, odnosno osobama lišenim slobode osigurali one uvjete koje moraju imati. To je moj odgovor na vaše pitanje i na tome ću se do kraja mandata nastojati apsolutno posvetiti da taj standard postignemo. Ja sam siguran, odnosno uskoro ćemo i potpisati ugovor s onime koji su dobili na natječaju vezano za ova 2 modularna zatvora. To je dodatnih 150 mjesta po modularnom zatvoru, dakle ukupno 300 osoba lišenih slobode će dobiti mjesta, a ono što je činjenica, što je pritisak na zatvorski sustav je odnosno članak 326 Kaznenog zakona, a koji se odnosi na kazneno djelo nezakonitog ulaska i boravka i kretanja u Republici Hrvatskoj iliti migranti, što zapravo u ovom trenutku čini gotovo 17,5% svih osoba lišenih slobode, što morate priznati je veliki broj. Prema tome, to je nešto na čemu treba raditi, to nije nešto što se može riješiti preko noći, ali svjesno se tog izazova i svi u ministarstvu zajedno i sa predstavnicima sindikata iz te domene, sa svima koji radi
u zatvorima, spremni smo se suočiti s tim izazovom. Moramo znati da možda to nije popularan posao kada govorimo o izgradnji novih zatvora, to je nekako uvijek stavljeno sa strane, ali nije samo bitan iz perspektive osoba koje se nalaze u zatvorima i njihovih uvjeta, već su u pitanju i pravosudni policajci i sve osobe koje rade u tim ustanovama, koji isto tako trebaju po mom mišljenju imati uvjete koji su zadovoljavajući kada rade na takvom poslu, koji je izuzetno stresan, izuzetno bitan u konačnici za osiguranje osoba koje se tamo nalaze i izuzetno ga treba cijeniti. Znači ne mislite da je ministar Beroš u povlaštenom položaju, s obzirom na sve što ste rekli, on je sam? Pa ja sam odgovorio na pitanje što mislim kao ministar napraviti. Ja ne odgovaram za to gdje se ko nalazi. Niti određujem to, niti je to moja nadležnost. Evo upravo je donešena odluka da je USKOK nadležan. Eto, ja nisam rekao ko je, to je odlučio ko je treba, sam rekao ko treba odlučiti. Odlučio je glavni državni odvjetnik, znači da je odlučio neko treba, to je dobro.